Pa dobro, to sam i očekivao da će se dogoditi. Odbačena je, međutim, ono što smo mi htjeli tada postići sa tom kaznenom prijavom, sigurno će vam Ivan Penava više, predsjednik stranke, o tome reći, on ju je predao i potpisao. Što smo mi htjeli, željeli smo ponovo ukazati tada da se prema migrantima, odnosno prema ljudima koji neovlašteno prelaze granicu i uzrokuju nesigurnost naših državljana i koji zapravo bez zakonske regulative tumare u Hrvatskom, da se trebaju tretirati na propisan način u skladu sa zakonom o nadzoru državne granice i da se državna granica krši. To je zapravo bio jedan politički čin kojim se još jednom željelo ukazati na to da se zakon u ovoj zemlji trebaju poštovati. Je li vam lako? Molim? Je li vam lako ono što je odbačena kaznena prijava? Pa nije, evo, toliko mi je lako da nisam to ni znao, vi ste mi na to ukazali. Nisam uopće o tome razmišljao, ali činjenica jest da je to jedna vrlo ozbiljna tema, da je to par excellence politička tema, dakle, nadzor državne granice, mi smo specifično područje, kod nas je najveći pritisak i taj problem ne smijemo minorizirati, već treba realno o njemu razgovarati. Uzimajući u obzir i ljudska prava i sve ostalo. Dobro, ja sam lakše što ne morate biti na drugoj strani po tom pitanju. Ma kažem vam još jedanput da mi nije niti teže, niti lakše, jednostavno uvijek sam za to da se poštuje zakonitosti i da institucije rade pošteno i nepristrano svoj posao. Ja nekako napričano pa ne znam kakvi su inače postupci u sličnim slučajevima, ali ako vi koji to pratite kažete da je neuobičajeno, onda ja sam tu da vam vjerujem. Ne znam koliko je inače rok odlučivanja takvih prijava. Pa sad odustati od te teme, pošto očito institucije smatraju da to što ste vi... Pa dobro, institucije smatraju da je neosnovana tužba protiv jednog čovjeka, međutim ne možemo odustati od teme koja je politička tema, koja ne ulazi samo u domenu te institucije. Dakle, to je politička tema, sve je politička tema ako su građani nezadovoljni, ako se građani osjećaju nesigurno, ako im je ugrožena imovina, ako imamo kao politička stranka primjedbe da se ne poštuje u dovoljnoj mjeri zakon, da treba mijenjati zakon o azilu, onda svakako da ćemo na toj temi dalje inzistirati, jer je to važna tema. Na tome da ćemo ukazivati, evo, i na ovakvim presicama. Šta konkretno, sad ste dio vladajući, šta konkretno planirate poduzeti po tom pitanju? Pa tek je, vlada je tek počela, planiramo unutar vlade, i kažem, imat ćemo i državnog tajnika, planiramo unutar vlade, dakle, pooštriti nadzor državne granice. To je ono što svakako planiramo, to je ono što smo govorili u kampanji, to je ono čega ćemo sadržati, na temelju čega ćemo dobiti pravorijek građana na idućem ispitu, to su idući izbori, bilo lokalni ili parlamentarni. Od toga nećete odustati, jeste li odustali od rasprave koja će se dogoditi danas popodne? To mislim, pokret također je prije bio veliki zagovornik toga da se propita svoj postupanje u pandemiji. Kako ćete danas na to... Pa naravno da nismo odustali od toga, mi imamo svoj, ja ću govoriti u ime kluba, imali smo stav 4 godine o djelovanju tog stožera, on se nije promijenio ni za milimetar, imamo i danas isti taj stav, stožer više ne djeluje, ali to ne znači mi više nismo oporbena stranka, nego smo ušli u vlast, međutim to ne znači da mijenjamo svoj stav o djelovanju stožera. To ćemo svakako odlučiti. Sjećate se da smo prošle godine bili i potpisnici, koliko mi se čini. U prošlom sazivu bili smo i potpisnici. Mi se ne bojimo ni javne rasprave, tako da ne znam kako ćemo glasati. Kažem još jedan put, moramo imati sjednicu kluba i sjednicu predsjedništva, ali ja ne vidim nikakvog razloga da ovaj put nismo bili potpisnici. Kažem još jedan put, to ću sve objasniti u svom govoru, ako bi sad cijeli taj govor održao, onda nema smisla ni da govorim popodne. Ne morate cijeli govor, ali otkrite, jeste li vi osobno za osnivanje saborskog istražnog povjerenstva na tu temu? Mene osobno ne bi smetalo da glasamo za, da. Ali nećete vi odlučiti među stranka? Odlučit će stranka, naravno, odlučit će klub većinom glasova, pa mi smo demokratski klub. Da nije već zapravo stranka odlučila glasovanjem na
vladi kad su vaši ministri glasali za odbacivanje saborskog? Kažem još jedan put da ćemo odlučiti. Je li već donesena odluka? Oni su nekoga poslušali ili su sami donijeli odluku? Dobro, oni su donijeli odluku tako kako su donijeli, mi ćemo sjesti i odlučiti. Jesu li oni donijeli odluku? Oni su donijeli tu, oni su glasali tako kako su glasali, mi ćemo sjesti u klubu i odlučiti. Nemam više dalje komentara na to. Recite, ima neko još kako pitanje. I to komentar, odgovor na pitanje, jesu li glasovali po naputku stranke? Naši ministri su glasali tako kako su glasali. Hvala.